Zdravo ljudi, evo, danas novi video, nema nekog učenja danas, nema tutoriala, nema ništa, nego uživancija. Kao što vidite napolje, kod mene je lijepo sunce, skoro bez bilo kakvog oblačića, ali nisam sam ovdje. Ovdje imam i mog malog dlakavog drugara. Kao što ga vidite ovdje. spavamo se. Inače pa, ovaj video je više za, znate šta, tako malo za, možda uživanciju? Tako. Ali, znate šta. Kad sam vidio to lijepo vrijeme napolje, sam rekao, pa zašto ne bi samo nekakav takav malo drugačiji video napravio? I da vam kažem, zašto ne? Uglavnom, ako imate lijepo vrijeme napolje, idite napolje, idite u šetnju, povedite drugara, drugaricu, svoju ljubav, šta god. Uglavnom, imajte se lijepo. Inače, pa na primjer, idite u šumu, idite na pičence napolje, ili šta god, nešto drugo. Uglavnom, imajte se lijepo. Život je kratak i brzo može da dođe do nečeg što će poslije da kažete, jao, zašto nisam napravio to i to i to i to. Tako da, brzo, uzimajte telefon, zovite i izlazite negde. A ja pa ću za sad još tu malo da to posnimam, još taj video do kraja. A onda još da se pripremim, pa idem lijepo u grad. Nešto moram još da napravim, neke stvarčice i tako. I nadam se da će se imati odlično. I do sljedećeg puta, uživajte. Be in love. Uživajte. Ćao.